Novi asfalt na Koblovači, vjerovali ili ne. Još linije nisu stavili. Dobro. Ono je bolji nego što je prije bilo. Ovdje ono drndalo. Asfalt razvukli do ruba. Tako da se može mimo ići sa drugim autom. A opet su ove sastave ostale. I ovaj ovdje. Skakuće auto. Tako auto skakuće. Pa su i ovdje prekinuli. I ružno radni sastav. Ovdje drnda. Znači ovo su oni samo nameljali preko postojećeg asfalta. Nagib nisu dirali, nisu ništa, ova krivina odnese. Ovdje neka baga na njemu. Ja. Kako ljudi fušere, pa ovo je strašno, ovo je brutalno. Kako fušere, ja ne mogu da vjerujem. Neko voda, drnda. Pravac čovječe, vidite kako auto skače. A nemoguće. Glas u prekidu njoj napravili, evo nisu njoj, nego evo ga prekid ovdje. A šta im je to trebalo? Samo kod nas radi, prekid radi u sekciji vine ili na ulazu u svinu i evo ga do ovdje izmjena. I kako su ovdje digli? Evo bože. Isto nisu ovo do kraja sastavili gore. Evo, koliko još ima? 300 metara od ovog prekida. Evo, do ovdje. Imamo su ga lijepo izvući pravca.